rijeke hodočasnika, kolone ispred ispovjedaonica, otvorene suvenirnice, puni ugostiteljski objekti. Prizori su danas u Međugorju za Veliku Gospu, koji se pamte uglavnom prije pandemije. Hodočasnici pristižu u Međugorje već nekoliko dana kako bi proslavili današnju svetkovinu Veliku Gospu upravo ovdje. To su uglavnom hodočasnici iz istočne Europe. No danas na samu svetkovinu Velike Gospe uglavnom prevladavaju domaći hodočasnici iz Bosne i Hercegovine. Mnogi od njih su došli pješice i biciklima. 26 kilometara, skoro 7 sati pješačila je Marta Paradžik zajedno sa svojim prijateljicama iz Metkovića. Prvi put je u Međugorje pješice došla sa svojim roditeljima još dok je bila djevojčica kada su je poveli za ruku. Od tada svake godine Marta ne prekida tradiciju. Pošli smo sinoć oko 11 sati i tu smo bili... Pješke? Da, pješke. I tu smo jutro s oko 5 i po, malo se odmorili, na misu 6 i put je oko 26 km. I kako je prošao put? Jeste li se umorili? Da, bilo je naporno, ali dobro je. Isplatilo se? Da, isplatilo se, definitivno. Neki od njih prvi put pješke hodočaste Gospi u Međugorje i svjedoče na predivnom iskustvu. Nakana je bila zahvaliti Gospi, a imali smo svako neku svoju osobnu nakanu. Je li redovito dolazite ovdje za ovaj dan? Ne, ovo je prva godina, da. I je li bilo teško pješačiti toliko kilometara? Bilo je, ali opet ima neku svrhu to na sve na kraju. S različitim zavjetima, molitvom i krunicom vjernici hodočaste u Međugorje. Tu su obo dvoje roditelja, došli smo se pomoliti. Eto, već smo tu dugi niz godina od kada je god kazanje bilo i to je to, evo. Velika Gospa znači život. Jer stoji Gospod, bez Gospe, bez križa nema života. Bez ljubavi se ne može živjeti. Eto, nek nas Gospa pomogne da iziđemo iz ovoga gdje smo upali. Svake godine tu dolazimo, tako inače sa obitelj sam prije dolazio, ove godine ne može, su malo bolesni, tako inače puno znači, iskreno da vam kažem. Velika Gospa u Međugorju jedan je od najposjećenijih dana. Mise se služe od ranih jutarnjih sati u 6, 7, 8, 9, 11 i večernja misa u 19 sati. Možemo reći da smo mi onom blizu onog našeg nekadašnjeg, što bi se reklo, sjaja u Međugorju sa brojnim hodočasnicima. Pa evo, nadamo se da će to tako i potrajati, jer tek glavni dio naše sezone je upravo u 8., 9. i 10. mjesecu i nadamo se da ćemo mi biti na tom tragu ipak još uvijek oporavka i vraćanja na stare brojeve koje smo imali u predpandemijskom vremenu. Ali sve u svemu mi smo zadovoljni i nadamo se da će se ovaj trend nastaviti tekom sljedeća 3 mjeseca. U Međugorju se može primijetiti da Talijani više ne dominiraju ovim mjestom. To se promijenilo prije nekih 7 godina zbog gospodarske krize, a poslije i zbog pandemije koronavirusa. Evo, Ferragosta je njihova čuvena, ima ih u Međugorju, ipak, ali ne u onim nekadašnjim brojima na koje smo mi navikli da ih vidimo ovdje u Međugorju. Pa vidjet ćemo kako će, evo, tek smo na pola 8. mjeseca, vidjet ćemo kako će i sa talijanskog tržišta se nastaviti dolasci u Međugorje. Velika Gospa je svetkovina kad se katolički vjernici prisjećaju dogme svoje vjere da je Blažena Djevica Marija po završetku svog zemaljskog života dušom i tijelom uznesena u slavu neba u društvo sa svojim uskrsnulim sinom Isusom Kristom.